Evo Maro, ti si bila i na glazbenoj radionici, evo i večeras si u Dubrovniku, pa kakav je to osjećaj biti dijelom ovoga svega? Osjećaj je neopisiv, mislim. Ono, svi misle to je dio simfonijske orkestra, bit će dosadno, to je samo neka klasika bez veze, a zapravo je to ona glazba koja na neki način, ne znam, nešto probudi u tebi osjećaj. Zapravo kroz tu pjesmu opisuje ti recimo dio života ili nešto. To jer te obično klasične stvari oni nama pričaju život. Tako smo i kroz to večeras vidjeli da se zapravo kroz glazbu može puno pričat i prenijeti više osjećaja i emocije. I u onoj radionici u Leptirićima, evo i ovdje sad si dio, ti si sa svojim kolegama u Leptirićima i drugi napravili jednu krasnu kompoziciju. Ti si dijelom autor kompozicije, ti si autor. Doduše, moram vam biti iskrena da to nisam ni očekivala, nije mi to bilo ni na kraj pameti da mogu biti dio tako nečeg velikog i da tako zapravo, recimo, osoba s posebnim potrebama može biti dio te pjesme i može kroz taj dio te pjesme prenijeti svoje osjećaje. Tako da mi je vrlo drago što sam dio te pjesme, zato jer nek se i za nas malo čuje i nek se vidi da smo i mi normalni ljudi, da imamo svoje osjećaje, da nismo neki samo ono, ima potrebe, stavi ga sa strane. I mi možda, oni misle da mi nismo možda intelektualno sposobni, ali mi dosta toga znamo. U nekim određenim situacijama ja bi se čak i usudila reći da smo bolji i da na neki drugi način gledamo život s vedrije i pozitivnije strane nego što neko drugi normalan gleda. Tako da je, to se treba doživjeti. Ne može neko reći, a to je samo dio te pjesme. To se zapravo treba doživjeti. Zapravo taj mali, jednostavni dio te pjesme je zapravo golem. Jer ne znaš, ono, opišeš svoje osjećaje, svi vide kako se osjećaš, vide da si zapravo osoba ista kakva su i oni. Samo to doživljavaš s drugačije i vedrije strane i puno si veseliji i zračni i to ti je za daljni poticaj kad znaš, ja sam dio nečega, primjećuj me, a ne izoliraj ga, stavi ga sa strane i on ne zna ništa, ma šta će, moraš mu ovako sve posebno. Ne, mi možemo sve i znamo sve, samo ti ljudi moraju znat da nama nekad osjećaj taj što se oni prema nama ponašaju kao da smo niko i ništa, tako bi se osadila reći. Zapravo to nas vrijeđa jer se mi želimo osjećati kao i oni. Želimo znati da nas neko primjećuje, tako da sam zahvalna što si za nas čulo. I to je jednostavno to i mislim da će se to, ja se nadam da će se to tako u budućnosti nastaviti. Ja imam silnu želju, ja sam sad završila osnovnu školu, ja imam silnu želju u budućnosti se boriti za takve osobe, da se vidi da i mi, da se vidi da i mi drugima možemo pomoći i izraditi osjećaje, ne samo oni nama. I ako ne možemo fizički, možemo psihički razgovorom, jer je danas to puno potrebno. I mi recimo, kada neko kaže problem mi je s ovim ili s onim, to je samo jedan mali djelić, recimo, danas ne znam, danas se moraš veseliti prekrasnom danu ovim ljudima oko sebe,
i nikad ne znaš šta će te snaći, ne znaš šta će biti sutra, tako da živiš iz dana u dan. Jer nema to, sad ću ja nešto, ja imam neki cilj, ja ću to sutra biti, ali može se to kroz par godina promijeniti. Mi isto ko ljudi promijenijemo mišljenje, donosimo svoje stavove. Za par godina, ako Bog da, osnovat ćemo i biti, naćemo posao, ali nek znaju da se ne trebaju izolirati i da ne trebaju ono ponašati se prema nama ko neki posebni ljudi. Mi smo na neki način posebni, ali isto imamo svoju vrlina i mana. I neko će nas takav sigurno voliti. Ko što naša obitelj voli nas je primjećuje i kaže za svaki naš mali korak to je njima veliko. Nama je to veliko. Dijete recimo ne hoda, ali kad on napravi jedan korak to je njemu ogromno. On je na Mount Everestu, on je pobjedio svijet. Ili ako nauči voziti auto, jupi, samostala sam. Naučio sam voziti auto. Ne treba mi niko, imam prijatelja na 4 linije na kotača. Odem sa štapom do auta, sjednem u auto i idem. Niko mi ne treba. Zato mi živimo. Da, ja se usuđujem reći, mi jesmo, ajmo reći pod navodnike posebni, ali mi, iako je svijet naučio nas kako se treba ponašati, mi svijet učimo. Mi zapravo učimo njih kako se kroz male stvari i kroz male korake zapravo dolazi do velikih stvari. Jer ništa ne možeš planirati veliko. Korak po korak pa ćeš doći do tog velikog. Tako je i ta pjesma nastala sa svih strana, stih po stih i došla do nekog velikog. I ljudi su nas primijetili i vidjeli. I taj poznati pjevač nas je primijetio, vidio naše osjećaje. Prepoznao nama normalnu osobu i prepoznao ono najbitnije da se mi dadvijemo svakom sitnom danu. I zapravo kroz tu pjesmu smo mi pokazali naš svakodnevni život i naš svakodnevnu radost i patnju.